bila ljubav, a svina i grad, listali su sjajni kao krv. Sad još odlazi na mjesto, gdje je sve tako jako, gdje se godina vraća, kada pomina. Predstavljanja knjige Kruzana, Krešina Kutulića, molim pozdravimo autora profesora Rodicu u Krešnom Topoljecu. Ipak na početku bih pozdravio sve vas prisutno ovdje, naravno našu gradonačelnicu, gospođu Slaviju Skinić-Kučić i domaćicu, možda slobodno reći u ovom prostoru, ravnateljicu osnovne škole, gospođu Anu Lišanicu. Drugog dana u izdanju studija Nacional, glavni urednik je Krve Bole. Ima je i socijalni profesor Kristina Ribović. Stihove Krešine će prezentirati naš prijatelj Josip Kovačev. Čovječi, još bih pozdravio i Borisa Belovanića koji nam je pomogao i pomagaćemo kroz večere sa gitarom, mandolinom. Nešto više o knjizi u samom izdanju reći nam u ime izdavača, dakle urednike izdanja u ima studija Negal, Krve Bole. Dobro večer svima, stvarno mi je jako drago da smo se okupili u ovako velikom broju, što nećemo pogrešiti, jer to itekako služe svim što radi, ne samo ovom knjigom, nego i drugim nekim aktivnostima usmjerenima prema rabu i dobrobiti rabu. Meni je pak ogromno veliko, ja ne mogu reći kako zadovoljstvo, što sam baš ja imao tu čast grafički pripremati i izdati ovu knjigu, pa sada spadam među one rijetke nakladnike koji s radošću mogu reći da su sretni što su izdali prijatelje. Gledam, pamtim, dišu za me šume, boje. Kad sam jesen, samo tvoje, tkoje, što je važno nije. Kad sam jesen, trag topline, od krošnje se svine i rastvine. Što se tiče pjesama, već smo čuli u uvodu, riječ je o jednom dnevniku ljubavi, kao što smo rekli u satima. Da, ali ne od Parma Valjka. Ne od Parma Valjka, niti od Josipa Lisac. Ne, ona nije sudjelovala. Nije sudjelovala. Razvoj polica, neće. Svi koji se... Vidimo da su neki pjesme nastavili izdano, da makar riječ u razvoju 4 godine koje je pokriva. Još mi je jako dosadno. Što za tebe znači te 4 godine? Kao nekakav normalni ventil na kojem prvo ventiliraš sve svoje negativne emocije i onda se drugi bavi time, a ti si miran. Tako da, kad ja isplačam svoje slova, onda drugi plaćam ih čitaju. Koliko je teško gledati tog razloga uopće se odlučiti na izdavanje zbirke i složiti sebe u tom radnjem periodu? Mislim da je lakše držati djetu nego izdati knjigu. Stavno treba 4-5 godina, a do ove knjige je trebalo 8 godina, iako sam ja već sad imam 800 pjesama, znači 500 mi još. Pjesma
teško je probaviti sve te emocije koje se nalaze u knjizi. Jer ono što fotografija kaže da je dosta duhovita i dosta privlačna, čovjek se čak može nasmijati u njoj. Evo, ja ću ko svaki loš čitač pročitati početak i kraj. Probaj onda u sebi. Da. Dok sam pisao o svom životu, svako malo sam se preispitivao čemu sve to. Kome je zanimljiv moj život? Što ima u mom životu, što bi promijenilo za život čitatelji? Pisao sam iz srca o sebi, o obitelji, o svemu što smo prolazili kao obitelj, jer kad te pogodi nesreća, ne pogađa samo tebe. Ona je poput tsunamija koji zahvaća cijelu obitelj i testira njenu izdržljivost. Jesam li se uspio izvući nakon svih ovih godina? Iz čega? Iz invalidnosti? Ne. Iako moji roditelji još uvijek vjeruju u čuda i prate vijesti o tome je li koji štakor u zadnje vrijeme prohodao, moje stanje je ipak konačno. 22 godine sam nepokretan i kad sanjam sebe vidim se kao patuljka, dakle cijela mi je percepcija promijenjena. Svijest mi je promijenjena, podsvijest i cijelo biće. Moj cilj je skrenuti pozornost na ljude u kolicima i njihove potrebe. Nadam se da sam vam barem jednom izmamio osmijeh na lice. Čini mi se da jesi. Izmamite ga ili nekome dok se cijeli život ne nasmiješi. Obožavam smijeh. Što sam rekao? Cijeli svijet da nasmiješi, da. Obožavam smijeh, obožavam pjesmu i volim ljude. Jednom, kad budemo izjednačeni mogućnostima, ova knjiga izgubit će gorčinu i postati lijek onima koji, nažalost, prolaze istu kalvariju. Nadam se da će im tada biti mnogo lakše prihvatiti istinu i da će se stvoriti uvjeti u kojima nećemo strepiti nad sutrašnjicom. Do tada, dan po dan uživam uz one koje volim, uz one koji su mi osigurali trenutnu bezbrižnost. Znam da mnogima nije tako i za njih se vrijedi boriti. Svatko to može na svoj način, ja sam izabrao svoj. Ovo zvuči kao bismo da još jednom pročitali. Morat ću malo bolje uvježbati. Što se tiče tvog života, tvog pisanja, rekao si, moram te to pitati, rekao sam, bit će pitanje koje ne očekuješ. Znam se. Ako je za peto, to će se začeti. Spomenuo si svoju majku, koja ti je pomogla i na početku i u prevođenju na hrvatski jezik, na tvojih hieroglifa. Koliko je njezino kretanje u krugovima koje se na umjetničkim krugovima bavljeni glumom uopće utjecalo na tvoje pisanje? Jesi li svjesna toga? Pa njezine priče o pjesnicima i o tome, pjesnici nisu čuđeni u svijetu, ne bojte se. Pjesnici razmiču koltrine i daju nam svjetlost kada smo okruženi mrakom. I jednostavno i ja sam isto nekad osjetio kao klinac potrebu da se očitujem u poeziji. Tako da sam ja svoju prvu pjesmu već napisao u prvom razredu osnovne škole, posvetio sam im starom naškom. Uglavnom, ja sam tako lijepo napisao, ali je nekako misteriozno nestala ta pjesma, da nije bila pročitana pred razredom. I tako je to nastavilo se dalje, 2., 3., 4., 5., 8. i dalje, dok nisam nastavio. Ovu inicijativu mlade gospodina Hrvoje. To se radi o humanitarnoj akciji Srcem protiv barijera. Prošle godine, 20. kolovoza, imali smo maraton s kojom smo simbolično započeli akciju. Zahvaljujem se. Jer u trenucima kad sam i ja klonula duhom i kad se nisam mogla više boriti i glavu držati onako ravno, se ispustilo već dolje, Kreć je rekao, ne dajte se, moramo ići u vertikalu. Kristinu, jer imamo jedan mali dar zahvale za Krešu i za Hrvoju. Ovako, Krešo. Ja ću ovamo približiti se Krešu i zahvaliti Krešu sa ovom lijepom grafikom naše kolegice Edite, koja ima svoju seriju. Zahvaljujem se Krešu.
držati večeras bilo kakav službeni govor. Pozdrav sigurno tvojim, ja bih rekla, najbližim prijateljima između svih velikih prijatelja i članova obitelji koji su večeras ovdje u školi. Ja moram priznati da sam počašćena time što sam te upoznala, što sam večeras na ovoj promociji, a naravno i time što evo već 2 godine surađujemo na jednom prekrasnom projektu koji je u svakom slučaju upravo zasluga tebe i Hrvoja i svih oni koji su ti bili podrška i naravno tvoje cijenjene obitelji. Jedan mali doprinos dali smo i mi u gradu u podršci tebi i svim tvojim aktivnostima, ali veliki doprinos smo dali u smislu prikupljanja novca kako bi se taj projekt priveo zaista kraju i kako bi svi u konačnici bili zadovoljni. Hvala ovdje svime sudionicima ovog malog programa i naravno hvala svima vama što ste došli. Nadam se kako ćemo uspjeti razlučiti pogotovo barijere u našim glavama. Hvala. Hvala vam. A mene koji ću to diskutirati svaku pjesmu, ne znam nijednu na pamet.